Mi znamo i svjesni smo naše teške situacije koja je u cijeloj državi, ali pogotovo na području od posebnih potreba, rekao bih tako. Tu se mogu zahvaliti prije svega gospođi primariju što je uspjela veliki dio javnosti u ovom području senzibilizirati, ali i kada je u pitanju sama ambulanta za naše hrvatske branitelje i njihove obitelji koju smo napravili i otvorili u samoj Petrinji, i plus ono što smo zajednički radili na onom dijelu, mogu reći, i veteranskog centra gdje je bila direktni, ja bih rekao, i organizator, ali i partner u tom projektu. Ovo je moj kraj, ja sam se ovdje rodila, ovdje sam provela i svoje djetinjstvo. Jako sam vezana i za Glinu i za cijelu Banovinu. Moji obiteljski korijeni su iz ovih krajeva i upravo to je bio razlog da napravimo nešto što će pomoći ljudima koji ovdje žive, ljudima koji ovdje imaju problema, da napravimo programe koji će njima pomoći i da to zajedno onda donosi razvoj ovog cijelog kraja. Ja se prvenstveno zalažem i kao liječnik i kao humanista i kao neko ko 26 godina radi u zdravstvu, od toga 13 godina sam organizacijski vodim jednu veliku zdravstvenu ustanovu. Zalažem se prije svega za preventivu, za prevenciju zdravlja, prevenciju bolesti, za unapređenje zdravlja. Zalažem se da to zdravlje bude dostupno svima. Poznata je problematika populacije hrvatskih branitelja i stradalnika Domovinskog rata na ovim područjima koji su bili ratom zahvaćeni i upravo zato su i išli oni naši projekti od ambulante prema veteranskom centru. Danas na ovoj tržnici vidite da su tu ljudi koji proizvode, koji imaju svoje bašće, koji imaju svoje obiteljske gospodarstva. Njih treba snažno poticati, moramo znati šta je zdrava hrana, ali moramo i dati jasnu poruku ne nuklearnom otpadu. Ovi krajevi sa prekrasnom prirodom, sa takvim prirodnim bogatstvom nisu zaslužili da budu mjesto gdje će se odlagati nuklearni otpad. Želim pozvati sve svoje sugrađanine Glinjane da glasaju za našu listu zato što smatram da ova lista može puno toga dati građanima Banovine i Gline, same Gline, jer nažalost do sada koliko god zastupnika imali u Hrvatskom saboru iz 6. izborne jedinice, niti jedan se nije borio za područje naše Banovine i za područje naše županije. Kreće prije svega kampanja da se dobro razmišlja i gleda na koga će se birati, da ljudi ne izlaze na glasovanje nego da biraju. Ovo su ipak izbori u kojima će se moći birati nezavisni pojedinci, ljudi, kandidati, kandidatkinje. Svaka politika je dobra politika, najbolja ona koja može napraviti gospodarski obrat. Mi ne očekujemo od naših glasača da glasaju protiv. To neka glasaju oni tvrdo ideološki obojeni. Mi očekujemo da glasaju za odgovorne, uspješne ljude koji su svojim biografijama, svojim djelovanjem pokazali šta žele i šta mogu učiniti za ovu zemlju. Mi nudimo promjene nabolje, nudimo projekte i nudimo gospodarstvo koje otvara nova radna mjesta. Obećanja su ono što kvari birače, što dovodi do toga da se birači kasnije razočaraju, postanu apatični. Obećanja koje se ne daju izvršiti jedna su od bolnih točaka hrvatskog izbornog sustava. Ali mi smo predlagali da se to mijenja i predložimo još uvijek. Ne da se mijenjaju političke stranke i njihove vođe, nego da se biraju ljudi u malim izbornim jedinicama, dakle pojedinačno. Imamo ono što traže građani cijelog okruga 6. izborne jedinice, da imamo
ravnomjerni razvoj i da imamo upravo ono što je najvažnije, jednake šanse. Te jednake šanse možemo napraviti samo kroz instituciju, a to je Sabor. Hrvatska je bolesna od ideoloških sukoba. Ideološki sukobi su samo alibi za nesposobnost. Kako se vodi država, nažalost, svjesni smo da rezultati nisu dobri. Svaki građanin mora razmisliti o tome da ga predstavljaju oni koji među njima djeluju i koje prepoznaju, koje znaju njihovi susjedi, koji znaju njihovi prijatelji. Dakle, nažalost, ovi veliki blokovi vrlo često iza velikih političkih polova stavljaju imena koja su neprepoznatljiva. To nije dobro. Dajmo pametnim i uspješnim ljudima da poprave Hrvatsku. Sisačko-moslavačka županija je ta koja mora artikulirati svoje probleme. Nažalost, imamo slučajeve i imamo liste da su mnogi na listama i bili do sada i prodali su interese upravo naše županije i naše 6. izborne jedinice. Nadam se iskreno i prijateljski da ćemo svi skupa zajedničkim radom doprinijeti upravo ono što je najvažnije, da te probleme možemo riješiti, a to je institucija Sabora i Vlade.